Nakon slavlja protiv Umaga prošlog vikenda, rukometaši Spačve rezultatom 35-32 na domaćem terenu pobjedili su Dubravu, te se s 4 boda uključili u borbu za treće mjesto u Ligi za prvaka. Domaćin je vodio od početka do kraja i sasvim zasluženo slavio protiv momčadi Vlade Šole. Samo 6 obrana imali su gostujući vratari, za razliku od domaćih, koji su skupili 11. Najbolji u domaćim redovima bio je Borna Mažurana, koji je imao savršen dan. 9 pogodaka iz 9 udaraca. Kod gostiju, nešto bolji od ostalih, bio je Luka Vinković sa 7 pogodaka. Nogometaši Cibalije slavili su u 24. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Istok rezultatom 5-2 protiv Bjelovara. Dvostruki strijelac za Vinkovčane bio je mladi Dion Drena Beljo, a u strijelce su se po jednom upisali Oršolić, Dogan i Tustonjić. Ovom pobjedom Cibalija je pobjegla svom prvom pratitelju Vihoru na čak 14 bodova razlike. Ivankovački Bedem odigrao je 1-1 u Jurjevcu Punitovačkom s domaćinom Zrinskim, jedini strijelac za goste bio je Borko.